Poštovani gledatelji, dobra vam večer. Počinje Dnevnik. Ostanite s nama. Ovo su vijesti dana. Euharistijskim slavljima i procesijama obilježen blagdan tijelova, svetkovine presvetog tijela i krvi Kristove. Od početka pandemije koronavirusa pa do kraja svibnja dnevno su se u evidenciju nezaposlenih na području županije prijavljivale u prosjeku 34 osobe. Nezaposlenost u Vukovarsko-srijemskoj županiji porasla je za 11%. Blato Cerna i Sopot Vinkovci projekti su navodnjavanja koji pokrivaju područje od 1200 hektara. Izgradnja sustava završena je u proljeće, a za spajanje samo u Cerni interes je iskazalo 17 budućih korisnika. Blagdan je tijelova. Slavi se na 9. četvrtak nakon Uskrsa, a njime Katolička crkva slavi ustanovljenje Euharistije na Veliki četvrtak i naglašava vjersku istinu da je Isus pravi Bog, ali i pravi čovjek. Tijelovo se slavi u crkvama i svetištima diljem Hrvatske, gdje se održavaju procesije oko crkve ili kroz središta gradova. U procesiji svećenik u pokaznici nosi posvećenu hostiju, dok puk pjeva, moli i nosi cvijeće. Euharistijskim slavljem i procesijom proslavljen je blagdan tijelova u župi blaženog Alojzija Stepinca u Mirkovcima. U spomen na ustanovljenje Euharistije na Veliki četvrtak, kada je Isus na posljednjoj večeri izustio ovo je moje tijelo i ovo je moja krv, vjernici od 13. stoljeća pa sve do današnjeg dana slave tijelovo, blagdan presvetog tijela i krvi Isusove. Tijelovo je svetkovina u kojoj se prisjećamo Kristove žrtve i njegovog dolaska, odnosno ostanka, poslije uskrsnuća u fizičkom smislu u prilikama kruha i vina. Svoje je tijelo, po vjerovanju svih kršćana, Isus na posljednoj večeri pretvorio u beskvasni pashalni kruh, kojim je pričestio apostole, pozvavši da to čine njemu na spomen. Tako je, po vjerovanju katolika, tijelo Isusovo nazočno u Euharistiji prilikom posvećene hostije, nakon obreda pretvorbe kruha u tijelo i vina u krv Isusovu. Kršćani se hrane tijelom Kristovim i na taj način sjedinjuju s Bogom. Mi vjerujemo kao kršćani, onda i kao katolici, da prilikom svake posvete kruha i vina u Euharistiji, naš živi Bog Isus Krist uistinu biva prisutan, povijesni Isus, a onda i uskrsli pod prilikama kruha i vina, pri čemu kruh i vino ne mijenjaju svoje akcidente, ostaju kruh i vino, ali u svojoj biti da oni postaju Kristovo tijelo i krv. Osim euharistijskog slavljana, blagdan tijelova u brojnim župama budu organizirane tijelovske procesije. Tako je bilo u župi blaženog Alojzija Stepinca u Mirkovcima, gdje su djeca odjevena u bijelo s košaricama punih latica cvijeća predvodila procesiju u čijem je središtu presveti oltarski sakrament. Molitva, pjesma, evanđelje i blagoslov odlike su procesije za koju vjernici prema tradiciji uređuju postaje. Mi priređujemo prvu postaju. Nije baš ispred naše kuće, ali tu je ispred naše kuće. Što ste priredili? Pa za svećenika, malo našeg starog običaja, tako, da se veselimo, da se pomolimo i da nam, eto, Bog da sreću i zdravlje. Evo, dolaze nam i veselo nam je, pomolit ćemo se malo i tako da, eto, prođe nam i taj dan lijepi. Župljani i župe blaženog Alojzija Stepinca prošli su 4 postaje, a pritom je pokaznica s presvetim i vraćena u crkvu.
Svetom misom i tijelovskom procesijom blagdan Tijelova se uvijek slavi na 9. četvrtak nakon Uskrsa i to u svim hrvatskim župama i svetištima. Osim u Hrvatskoj, blagdan na isti način slave i vjernici u brojnim drugim zapadnoeuropskim zemljama, a na blagdan Tijelova u Hrvatskoj je i neradni dan. Od sredine ožujka Hrvatski zavod za zapošljavanje zbog novonastale situacije uzrokovane pandemijom koronavirusa izvanredno svakoga dana prati osnovne podatke o promjenama u nezaposlenosti. Od tada pa do kraja svibnja nezaposlenost je porasla za 11%. Ukupno se u tom razdoblju u evidenciji nezaposlenih na području Vukovarsko-srijemske županije prijavilo 1817, a odjavilo nešto više od 1000 osoba. Mnogi smatraju da bi brojke bile još veće da nije bilo brze reakcije vlade koja je uvela potpore za očuvanje radnih mjesta. A svi oni koji smatraju da trebaju dobiti potpore i za mjesec lipanj, trebaju do kraja mjeseca dostaviti novi zahtjev putem online aplikacije. Pandemija koronavirusa zaustavila je gospodarstvo. Ipak svi radnici u ovoj vinkovačkoj proizvodnoj tvrtki zadržali su posao. Zapošljavamo 186 ljudi u ovom trenutku. Moram priznati da našli smo i snage i način da niti jednog djelatnika ne otpustimo u ova tri mjeseca, čak i djelatnike koji su imali sezonski ugovor. No, ne mali broj radnika u Vukovarsko-srijemskoj županiji nije bio te sreće. Podaci koji dolaze sa Zavoda za zapošljavanje neumoljivi su. Od početka pandemije koronavirusa pa do kraja svibnja dnevno su se u evidenciju nezaposlenih na području Vukovarsko-srijemske županije prijavljivale u prosjeku 34 osobe. Tog 16.3. pa do konca svibnja u pravilu nezaposlenost je porasla nekih 11%. I poremetila svoj dugogodišnji tijek. Naime, već godinama zbog sezonskih poslova nezaposlenost počinje padati već od veljače, a raste od listopada. No u 2020. zbog pandemije koronavirusa to se nije dogodilo. I nezaposlenost u stvari počela padati sad tek i to za 1% odnosno na travnju, tek sad u svibnju. No sve bi bilo još gore da vlada nije brzo reagirala dodjelom potpora za očuvanje radnih mjesta, smatra Kolar. S time se slaže i poduzetnik s početka naše priče. Pa smo evo uz tu mjeru uspjeli dakle isplatiti plaće, ali plaće koje su bile i prije COVID-a i sada, znači samo smo koristili poticaj od države u jednom segmentu plaća naših djelatnika. Na razini Vukovarsko-srijemske županije zaprimljeno je oko 2400 zahtjeva po kojima je isplaćeno nešto manje od 95 milijuna kuna za 12400 radnika u ožujku i 14200 radnika u travnju. Ti brojevi su različiti iz prostog razloga što poslodavac da bi dobio za sljedeći mjesec, on mora dokazati da je isplatio plaću za prethodni mjesec i o tome dostaviti dokaze. Za lipanj svi poslodavci, pa i oni koji su već korisnici mjere za očuvanje radnih mjesta, trebaju do kraja mjeseca dostaviti novi zahtjev putem online aplikacije. I za lipanj je ista subvencija 4000 kuna po radniku koji radi u punom radnom vremenu. Potporu za lipanj ne mogu tražiti svi poslodavci, već samo iz pojedinih djelatnosti. Doista se išlo onako, evo, gledati kome je to doista u šestom mjesecu potrebno i koji ima pad veći od 50%. Turistička sezona je krenula. Država se hvali da je epidemiološka situacija stabilna i pod kontrolom, a Vukovarsko-srijemska županija i inače je bila jedno od značajnijih tržišta za sezonske radnike. Prošle godine u ovo doba posao u sezoni s ovoga područja našlo je više od 1000 radnika, a ove tek 100-tinjak. Sve one hotelske kuće koje su nama bile krajem 2019. godine u odabiru sezonaca, vrlo malo njih će u stvari otvoriti svoje kapacitete i to one kapacitete koji se više odnose na neke kamp kućice ili nešto slično, a hotele vrlo malo ili u nekom manjem obimu. Zdravstvena kriza je možda iza nas, no ona gospodarska tek nam predstoji.
i stožera civilne zaštite izvijestili su kako u Hrvatskoj u posljednja 24 sata nema novooboljelih od koronavirusa. Ukupno je od početka epidemije do danas bilo zaraženo 2249 osoba. Testirano je njih više od 69.600. Na bolničkom liječenju je 7 osoba, dok niti jedan pacijent nije na respiratoru. I na području najistočnije županije je dobra epidemiološka situacija. Iz županijskog stožera su izvijestili kako nema novooboljelih osoba od COVID-19. U provedbi je projekt navodnjavanja u Vukovarsko-srijemskoj županiji ukupne vrijednosti 205 milijuna kuna. S obzirom da je riječ o projektu koji za cilj ima povećati potencijal projektnog područja kako bi se mogla vršiti intenzivna poljoprivredna proizvodnja, nužno je osigurati dostatne količine vode za navodnjavanje. Blato Cerna i Sopot Vinkovci projekti su vrijednosti 71 milijun kuna, pokrivaju područje od 1200 hektara. Izgradnja ova dva sustava završena je u proljeće, a za spajanje na sustav navodnjavanja samo u Cerni interes je iskazalo 17 budućih korisnika. Spoj 15 km dugog dovodnog melioracijskog kanala s rijekom Savom investicija je vrijedna 493 milijuna kuna. Čak 205 milijuna kuna ukupna je vrijednost projekata Vukovarsko-srijemske županije u području navodnjavanja. Blato Cerna i Sopot Vinkovci projekti su ukupne vrijednosti 71 milijun kuna. Financirani su iz programa ruralnog razvoja. Pokrivaju područje od 1200 hektara poljoprivredne površine. Ova dva sustava, Sopot i Cerna, su završeni u proljeće ove godine, znači prošli su tehnički pregled i dobivena je uporabna dozvola, tako da imamo sustav Blata Cerna gotov. Njegov početak sve skupa bilo je potrebno potpisati nekakve predugovore sa budućim korisnicima. Oni su iskazali svoj interes, znači njih negdje 17, znači 85% negdje ukupnih površina na sustavu. Cilj projekta navodnjavanja, čiji je nositelj Vukovarsko-srijemska županija u partnerstvu s Hrvatskim vodama, je povećanje potencijala projektnog područja kako bi se mogla vršiti moderna, intenzivna poljoprivredna proizvodnja. Inače, sam projekt se sastoji od crpne stanice, cirka 320 litara u sekundi, i razvodnog cijevoda sa hidranskim priključenjima do parcele korisnika. Znači, cilj je osigurati svakom korisniku dovoljnu količinu vode za navodnjavanje pod određenim tlakom da on može koristiti svoj sustav na parcele. Povećanje poljoprivrednih površina s izgrađenom infrastrukturom navodnjavanja rezultirat će kvalitetnijom i stabilnijom poljoprivrednom proizvodnjom, što bi trebalo dovesti do povećanja konkurentnosti domaćih poljoprivrednih proizvoda, kako na domaćem, tako i na europskom tržištu. Osiguranje dostatnih količina vode za navodnjavanje preduvjet je unapređenja poljoprivredne proizvodnje i preorijentacije iz tradicionalnog i dominantno suhog ratarenja u dohodovniju poljoprivrednu proizvodnju. Da bi došlo do povećanja tih površina, treba se osigurati i izgraditi sustavi navodnjavanja, a također i ova priča oko logističkih centara kao što je AgroTechnology centar, i privoliti na neki način ljude i u stvari utabati im lakši put do promjene proizvodnje. Uz projekte Blato Cerna i Sopot Vinkovci, u projektima navodnjavanja su Ervenica i Lipovac, za koje su dobivene odluke o financiranju te su u postupcima pripreme javne nabave. Projekti ukupne vrijednosti 134 milijuna kuna pokriće područje od gotovo 1500 hektara. Također, kroz projekt Tovarnik i Grabovo bit će navodnjavano 2300 hektara poljoprivredne površine, čija je dokumentacija u fazi pripreme. Kada su 2017. godine u Slatini osnivali udrugu za osobe s intelektualnim teškoćama, nisu ni sanjali da će za samo 3 godine biti nadomak vlastitom prostoru u kojemu će njihovi članovi svakodnevno moći kvalitetno provoditi vrijeme. Grad Slatina udruzi Vretenac ustupio je kuću stradalu u požaru na korištenje, a zahvaljujući dobrim ljudima krenula je i njezina obnova. Na radnoj akciji koju su inicirali i u njoj zdušno sudjelovali Virovitičko-podravski vatrogasci,
vatrogasci, kuća je očišćena i spremna poprimiti novi izgled primjeren slatinskim vretencima, jer 40-ak članova udruge zaslužuje prostor u kojemu mogu pokazati da su ravnopravni članovi zajednice. Nadaju se i da će njihove težnje prepoznati oni koji imaju mogućnosti financijski pomoći uređenje njihovog novog doma. S veseljem Josip sudjeluje u radnoj akciji raščišćavanja kuće u kojoj će biti novi prostori njegove udruge. Iznosi smeće, pomaže volonterima i vatrogascima koji su se rado odazvali ovoj akciji. Nije naporno, za mene je jako popaj. Uz snagu u ovoj je radnoj akciji presudna volja ovih ljudi. Volja da učine dobro djelo i omoguće članovima udruge Vretenac prostor za druženje i aktivnosti kakav i zaslužuju. Ja sam iz medija saznala da su oni dobili kuću koja je u jako lošem stanju, koja im nije na korištenje. I dakle, ponudila sam se predsjednici da vatrogasci dođu i pomognu, dakle, u suradnji s njima im obnoviti kuću. Ona je to objeručke prihvatila sa suznim očima, presretna zajedno sa svojim korisnicima i evo mi smo danas prvi dan ovdje. Kuću koja je lani stradala u požaru, udruga Vretenac od grada Slatine dobila je na korištenje. Sami je moraju urediti, pa je pomoć dobrih ljudi itekako dobrodošla. Kad se kuća ta očisti, onda bi zapravo trebalo krenuti s nekakvim većim unutarnjim radovima, rušenjem zidova. U biti unutra je planirano napraviti znači gore na katu senzornu sobu zajedno sa uredima, dok dolje bi bio prostor za različite aktivnosti članova naše udruge. Trenutno udruga okuplja 25 odraslih članova i 18 djece s intelektualnim teškoćama. O njima brine 30-ak volontera, a uz roditelje članova ukupno je u Slatini 100-njak Vretenaca. Okupljaju se jednom tjedno, četvrtkom u osnovnoj školi Eugena Kumičića i raznim aktivnostima trude se biti aktivni članovi zajednice. Prošao nam je i projekt u suradnji s udrugom Jaglac, tako da od 6. mjeseca bi trebale krenuti radionice svakodnevne, u biti poludnevni boravak za naše članove, za 25 naših članova, odraslih članova. A upravo za takav i slične projekte potreban im je prostor u kojem mogu svakodnevno boraviti. Ova će kuća, kažu, kada ju prilagode svojim potrebama, biti izvrstan dom Vretencima. Ovaj prostor prvenstveno pružit će nam da se možemo prijaviti na projekte na koje do sad se nismo mogli prijavljivati, baš iz razloga zato što nemamo prostor i nemamo se zapravo gdje širiti. Djelujemo trenutno u prostoriji od škole i to je jako malo za naše aktivnosti, s obzirom da sa korisnicima želimo raditi svakodnevne aktivnosti i pripremiti ih za aktivno življenje i samostalno življenje. Pa se zbog toga uređenju kuće podjednako vesele članovi, ali i njihovi roditelji. E pa gledat ćemo svašta. Svašta, malo ćemo nešto mijenjati, malo razgovarati se, družiti se, zabaviti i plesati i tako dalje. Kuća će nam značiti jako puno. Prvo imat će kut s djetetom, imat će sve moguće što danas nema i što nije do sad imao. Druženje, rad i sve ostalo što ide uz to sad da ne nabrajam, njemu će to jako puno značiti, a meni još više. Sve će to dobiti zahvaljujući zajedništvu i volontiranju koje je okosnica djelovanja ove, prije 3 godine, osnovane udruge. Pa ne čudi onda što su i vatrogasci najvećim dijelom sa slatinskog područja, ali i iz ostalih dijelova Virovitičko-podravske županije, dobrovoljno priskočili u pomoć. Volonterski sam vatrogasac, tako da di god bude volonterskih akcija, tu smo. Mi smo 24 sata na raspolaganju našim građanima, kako grada Slatine, tako i prigradskih naselja, susjednih općina, a i šire. I svako ko treba našu pomoć, kroz 24 sata može ju dobiti. Prije 10 dana smo bili sami i tu smo kosili sami, to nas malo bili očajni, a sad kad vidimo ove ljude nekak razmišljam šta je to jedna kuća za ovoliko ljudi. Nakon uspješne akcije ostaju im još radovi na adaptaciji i uređenju kuće. Dobru volju imaju, no za novac se to ne može reći. Udruga se financira iz projekata koje je ponekad teško ostvariti, pa su donacije i pomoć u ostvarenju sna svih slatinskih Vretenaca itekako dobrodošli. I na kraju dnevnika podsjetnik na najvažnije vijesti dana. Euharistijskim slavljima i procesijama obilježen blagdan tijelova, svetkovine presvetog tijela i krvi Kristove. Kruha i vino, Bože.
Od početka pandemije koronavirusa pa do kraja svibnja dnevno su se u evidenciju nezaposlenih na području županije prijavljivale u prosjeku 34 osobe. Nezaposlenost u Vukovarsko-srijemskoj županiji porasla je za 11%. Blato Cerna i Sopot Vinkovci projekti su navodnjavanja koji pokrivaju područje od 1200 hektara. Izgradnja sustava završena je u proljeće, a za spajanje samo u Cerni interes je iskazalo 17 budućih korisnika. Dnevnik je gotov. Hvala što ste i večeras bili s nama uz poziv da i dalje ostanete uz naš program. Do sutra. Doviđenja.